Zagrebački vremeplov. Glas koncila. Od listopada 1962. do prosinca 1965. godine održavao se drugi Vatikanski koncil. Sazvao ga je papa Ivan XXIII. I mnogi smatraju da je to bio jedan od najvažnijih crkvenih skupova u prošlom stoljeću. U povijesti crkve bilo je samo nekoliko tako velikih i važnih okupljanja. Takav je primjerice bio Tridentski sabor sredinom 16. stoljeća koji se održavao kao odgovor na izazove koje je potaknula reformacija. Nakon njega se primjerice Euharistija na jednak način slavi u cijeloj crkvi. 3 stoljeća poslije održao se prvi Vatikanski sabor. Bilo je to u burnim vremenima formiranja Italije, nestanka papinske države i njezina ujedinjenja s Italijom. Stoljeće poslije, potaknut izazovima 20. stoljeća, održao se drugi Vatikanski sabor. Njegov rezultat bilo je otvaranje crkve modernom društvu. Tada su primjerice donesene odluke o slavljenju svete mise na narodnim jezicima i otvoreniji pristup prema drugim velikim religijama u svijetu. Kako bi i hrvatski vjernici bili u tijeku s događajima na tom drugom Vatikanskom saboru ili koncilu, zagrebački nadbiskup Franjo Šeper odlučio je tiskati bilten u kojem su objavljivane najvažnije vijesti s toga skupa. Njegov prvi broj objavljen je na današnji dan, 4. listopada 1962. godine. Umnažali su ga i distribuirali Franjevci iz samostana na Kaptolu i časne sestre iz družbe sestara Naše Gospe iz Primorske ulice. Potražnja je bila tolika da Franjevci više nisu mogli napraviti dovoljno kopija običnim strojem za umnožavanje, ciklostilom ili geštetnerom, pa su od 1963. objavljivanje i tiskanje vijesti predali nadbiskupskom duhovnom stolu. I tako je nastao Glas koncila. Najprije je izlazio kao dvotjednik. Glavni mu je urednik do 1972. bio Vladimir Pavlinić, a nakon toga Živko Kustić. Od 1985. novine su izlazile svakoga tjedna, a u Zagrebačku biskupiju izdavači su postale iz Splitska, Vrhbosanska, Riječka i Zadarska nadbiskupija. Iako list nije bilo dopušteno prodavati na novinskim kioscima nego samo u crkvama, njegova je naklada dosezala i do 200.000 primjeraka. Posebno je bila čitana kolumna Pismo seoskog župnika, koju je Živko Kustić potpisivao kao Don Jure. Od pokretanja lista do danas, Glas koncila je i izdavačka kuća s više od 300 objavljenih knjiga vjerskoga sadržaja. Na Kaptol 8 današnjim su vas zagrebačkim vremeplovom poveli Miroslav Šašić i Rosanda Tometić.